Nama je u studio stigao prvi gost N1 studija uživo, to je gospodin Josip Zaher, potpredsjednik Hrvatske gospodarske komore. Gospodine Zaher, želim vam dobar dan, dobro nam došli. Hvala vam lijepo, dobar dan svima vama. Danas imamo jednu nadasve zanimljivu temu koja zanima, sigurna sam, hrvatsku javnost jer se o tome jako puno govori, pa ćemo dobiti konkretne odgovore, riječ je o stranim radnicima, ali prije toga vas moram pitati samo kratko, evo moj kolega se osvrnuo na dvojno iskazivanje cijena, na to da je jučer jedna od stranaka u Saboru, riječ od MOST-u, zatražila da se dvojno iskazivanje cijena produži na godinu dana kako bi se građani još uvijek priviknuli, kako bi imali još uvijek iskazane cijene u kunama. Što vi kažete na to? Je li to dobra praksa ili konačno možemo pustiti kunu da ode u prošlost i gledati na euro? Pa mislim, sad više nije stvar jel puštamo kunu da ode u prošlost, ona je otišla u prošlost. Dakle, mi smo s prvim krenuli, imali smo godinu dana praktički pred sobom dvojno iskazivanje cijena, imali smo 3 mjeseca prije toga. Ljudi su se navikli, praktički je kod nas euro već dugo u opticaju. Mislim da je to zbog troška, zbog rada, a na kraju i teme koje ćemo obrađivati danas, zbog nedostatka ljudi, ne bi više trebalo. Evo, dobro, čuli smo i mišljenje Hrvatske gospodarske komore. Idemo na našu temu, prije svega temu radne snage koja je u Hrvatskoj deficitarna kao i u većini evropskih zemalja. Posegnuli smo za stranim radnicima, to je dobro poznata stvar. Uglavnom, većina njih dolazi iz Nepala, iz Indije, je li tako? Pa nije, još uvijek imamo, dakle, pretežito naš bazen koji je bio tradicionalno, iz kog smo tradicionalno popunjavali, još uvijek je na prvom mjestu Bosna i Hercegovina, pa je Srbija, pa eto onda ide, slijedi Nepal, Sjeverna Makedonija, pa je Indija, dakle i Filipini, i Albanija, Kosovo i te zemlje. Naravno, to je gorući problem, stvarno je postao zadnje 2 godine gorući problem. Tu i je, vidi se taj rast dolazaka stranih radnika u zadnje vrijeme, kako taj bazen iz našeg okruženja presušuje, jer i oni imaju polako problem u domicilnim zemljama, tako su te daleke azijske zemlje postaju iz dana u dan sve jače u dolasku, odnosno u dolasku radnika u Hrvatsku. Znači, imamo onaj domino efekt, jednostavno se preljeva iz zemlje u zemlju taj manjak radne snage. Počela je s tim najviše Njemačka, sjećamo se onog izbjegličkog vala 2015. Neki kažu da je tada Angela Merkel napravila veliku pogrešku pristavši na velik broj migranata koji su dobili dakle vize i ostali u ovom dijelu Europe. Međutim, ono što se sada događa se da dolazi velik broj radnika koji nisu kvalificirani za zanimanja koja se traže, međutim svejedno ih zapošljavaju poslodavci u naimanju druge radne snage. Pa dakle, spomenuli ste ove razvijene zemlje, Njemačka i neke zemlje u Europi imaju već dugo tu imigracijsku politiku razvijenu. Mi smo tu potpuno novi. Na kraju krajeva i naši ljudi su od 60. godina, oni prvi valovi odlazili u Njemačku, u Austriju. Nažalost, zadnje desetljeće pod velikom pritiskom kod nas demografije, odnosno negativnih demografskih kretanja, a zadnjih nekoliko godina i dosta iseljavanja vrlo potentnih, mladih, radno potentnih ljudi, nam se dogodilo, dakle, uz rast gospodarstva ipak u Hrvatskoj zadnje 2-3 godine, dogodilo nam se, dakle, velika nestašica radnika u svim djelatnostima. Naročito se tu ističe građevina, turizam, ugostiteljstvo. Zadnje vrijeme, zadnju godinu počinje rasti industrija, promet i veze i trgovina koja do prije 2 godine nije povlačila ljude, dakle, već je prošlu godinu preko 3000 ljudi povukla i ona u distribuciju, u lance opskrbe. Biste li rekli da su naši ljudi otišli van prvenstveno sad u ovom posljednjem valu, ne govorimo o 60. godinama, zbog plaće ili zbog uvjeta rada? Pa gledajte, svega je bilo. Evo, slušamo i vi i svi mediji zadnje vrijeme, i sam slušam na radio, niz je faktora koje je to utjecalo. Mladi ljudi nisu više toliko odani jednom poslodavcu. Mladi ljudi gledaju dugoročne svoje perspektive. Nije im bitan samo posao pod bilo kakvim uvjetima i niz faktora je doprinio tome. Ja stvarno ne bi. Dakle, jedan od tih faktora je plaća, odnosno dohodak koji su imali u Hrvatskoj, koji su imali u drugim zemljama, mada se to, dakle, pod ovom nestašicom drastično
drastično popravlja. Kod nas su plaće, dakle u nekim zanimanjima gdje su, ja sam sam došao iz biznisa, iz poslovnog svijeta na ovu poziciju prije nekoliko godina, plaće koje su bile 400-500 eura danas su došle do 1000 eura. A znam, dakle i u zemljama ovim o kojim smo malo prije govorili, Italija, Austrija, su tad bile po nekakve 1200. Mi smo danas vrlo blizu s tim, tako da u nekim djelatnostima smo praktički se već i približili. Vjerujem da budućnost koja je pred nama pod zahtjevima tržišta i ovim rastom će te plaće vrlo brzo približiti i plaćama u razvijenijim zemljama. I to je problem. Dakle, mi ovo što ste i postavili pitanje, mi imamo problem neselektivnog dolaska. Još uvijek nismo jako atraktivna zemlja u odnosu na ove stare useljeničke zemlje iz Europske unije, bogatije zemlje, i k nama stvarno u toj velikoj potražnji zna doći svašta. I tu moramo, dakle, to nam je plan zajedno sa i Ministarstvom rada i Ministarstvom unutarnjih poslova i drugim institucijama u idućem periodu potpisujemo, radimo na nekim sporazumima radi predstavljanja, dakle, hrvatskog tržišta rada kao dobrog friendly tržišta u ovim potencijalno nama zanimljivim zemljama za privlačenje ljudi koji bi bili školovani za određena zanimanja, koji bi u budućnosti znali jezik i mogli se prije integrirati u naše društvo i dati obol na pravi način. Je li točna onda informacija da zapravo imamo sada ovo što dolazi radnu snagu koja je priučena za neke poslove? Pa neke agencije, kod nas je, dakle, kad se pojavila situacija, počelo je s nekoliko tih agencija za povlačenje, za zapošljavanje, i to danas smo već došli sad ih je poplava između 500 i 600, ima svega i svačega, s tim da one prave, jake, dobre, etablirane agencije rade, dakle, prema potražnji poslodavca, rade određeni screening na tom tržištu, surađuju sa određenim agencijama iz tih domicilnih zemalja otkud ljudi dolaze. Neke od tih zemalja, poput Filipina, imaju čak svoje ministarstvo, svoje urede, gdje je to na jedan viši nivo dignuto, jer je to povijesno zemlja iz koje su ljudi emigrirali u svijet i radili. Dakle, ima kvalificirane radne snage, ali upravo je tu nama u tim našim budućim imigracijskim politikama da dignemo taj standard, da nam dolaze oni ljudi koji imaju struku, koji nam stvarno trebaju. Pogotovo zadnje vrijeme, dakle, eto, naši poduzetnici pokazuju sve više zahtjeva za više stručnom radnom snagom, od tehničke radne snage pa skroz do inženjerske, i u građevini, i u industriji, i u nekim drugim zanimanjima. Kolike su kvote? Pa više kvota nema. Dakle, prije mi smo kontinuirano upozoravali na taj da je spori režim, da je to sad je, dakle, u godinu dana se praktički provodi test tržišta rada koji je brz, gdje Ministarstvo rada, odnosno Zavod za zapošljavanje, na to vrlo brzo odgovara, i sad je povlačenje, dakle, prema potrebama određenih djelatnosti, s tim da nam tu, dakle, građevina prednjači sa skoro 50.000 ljudi prošlu godinu, turizam i to, dakle, kvota nema, ali zbog određenog dijela administriranja, odnosno sigurnosnih provjera, koje ne mogu reći da nekad nisu potrebe. Evo, vi ste malo prije radili emisiju iz nekih područja i stvarno moramo i mi paziti kao zemlja, budući da smo mali, s malim brojem stanovnika, da nam taj iseljenički val bez kontrole i ne okrzne našu zemlju. Koliko imamo onda stranih radnika? Imate li okvirno brojku? Dakle, prošla godina je bilo izdano 124.000 dozvola, nešto više od 124. Ovu godinu do kraja rujna je već preko 130.000 dozvola, s tim da su projekcije, dakle, ukoliko se taj rast i potrebe nastave, da bi do kraja godine mogli doći do nekakvih 160-170.000. Kad pogledamo presjek, danas je u Hrvatskoj negdje 1.600.000 ukupno zaposleni u kompletnoj administraciji, u svim uslužnim djelatnostima, to je već 10% praktički na ukupni broj. A ako tu prevalimo na nekakve
čiste proizvodna zanimanja, onda se penjemo i do puno većeg broja, prema već možda 15-20% stranih radnika u nekim djelatnostima. Jako velik udio koji, eto, pod, ukoliko ne donesemo pravu imigracijsku politiku, integraciju će u idućim godinama se povećavati i eskalirati. Uh-huh. Rekli ste da je najviše u građevini, u kojim još sektorima? Dakle, prva je u ovom momentu građevina, druga je turizam i ugostiteljstvo. Tu je povučeno negdje oko 40.000 dozvola, slijedi industrija, promet i veze, trgovina, poljoprivreda i tako. Dakle, otprilike ono što nam vidimo da je u Hrvatskoj vrlo intenzivan rast, investicijski rast u gradnji i u stanogradnji i u infrastrukturnoj gradnji zadnjih godina, i upravo to je ta refleksija. Turizam nam je, to svi znamo, dakle, i ova sezona bila relativno dobra, i naravno da je ta zanimanja, posebno u Jadranskoj Hrvatskoj, su vrlo tražena, ali ta zanimanja su u ugostiteljstvu, gdje ste i vi svjedok i ja svaki dan i usred Zagreba u ugostiteljskim objektima, gdje su nam već prisutni strani konobari, strani kuhari, dakle, strana radna snaga. Tako da je taj dio povlači veliki dio, ali dakle, ono što signalizira neke druge trendove su potrebe u industriji. Sad kad razgovaramo sa našim kolegama iz samog poslovnog dijela Hrvatske, oni, dakle, dižu potrebe za ono što sam rekao, od tehničkog nekakvog upravljanja modernim strojevima do čak inženjerskog, projektnog i drugog kadra u Hrvatskoj. Na kraju i ove izmjene zakona koje MUP bi trebao, dakle, predlagati i koje bi se trebale donijeti u Saboru do kraja treće godine, idu za tim da posebno i u informatičkim, a i u nekim drugim stručnim dijelovima te dozvole produže iz godine na tri godine, dakle, gdje ide i ona plava dozvola i tako, gdje bi se taj dio relaksirao i gdje bi, ako nam već dođe kvalitetan kadar, on i ostao dulje od jedne godine potencijalno ili 6 mjeseci u Hrvatskoj. Da motiviramo, da možda dobijemo ono što smo imali prije. Sjećamo se, neki od nas u bivšoj državi, da su nam jako puno liječnika i ostalih, ono što nam je doista deficitarno, ostane, koji su dolazili ovdje na školovanje i na prakse, ostane raditi, da ih motiviramo. Tako na taj je. Način. Dakle, ja mislim i želja nam je svima skupa da upravo treba nam i tih ljudi koji su na tim nižim stručnim zanimanjima, ali ako već radimo, dakle, kompletno gospodarstvo moramo usmjeravati na više dohodovne profile i gospodarstva, a i sami zanimanja, tako da dobimo taj kvalitetnije, školovanije ljude. Jer stvarno događa nam se, dakle, na jednoj od ovih naših konferencija, sesija, nam jedan naš poznati poduzetnik govore, možete misliti kako je to kad mi na kranu koji je 30 metara visok gore čovjek govori albanski, a ovaj dole mi govori nepalski. Dakle, imamo velike probleme, moramo u toj integracijskoj politici, dakle, ići prema učenju hrvatskog jezika, da li unaprijed prije nek dođu u Hrvatsko, da li poslije, na integraciji prema hrvatskoj kulturi, prema europskoj kulturi i nizu drugih stvari, da bi stvarno dobili kvalitetnije ljude, a ne da nam ljudi budu u nekakvim zatvorenim getima, da budu 6 mjeseci ili godinu dana i onda opet dobimo nove ljude van. Da. Sad kad ste spomenuli upravo to što je MUP jučer je izdao priopćenje oko toga, dakle, i učenje hrvatskog jezika između ostalog tu, kada su naši radnici dolazili u druge zemlje, jednostavno je bilo određeno vremenski period da nauče jezik, barem osnove jezika, primjerice u Njemačkoj, da bi mogli se sporazumijevati. Kod nas toga za sada nema i upravo se događa ovo što ste rekli. Dakle, imamo Albanca i Nepalca koji se sporazumijevaju rukama i nogama na kranu koji je stvarno možda visok 30 metara. Tako, i koji predstavlja i dobro, ali predstavlja i opasnost za cijelo gradilište ako se s njim ne rukuje na pravi način. Dakle, mi smo i na zadnjoj konferenciji predložili, bilo je onako različitih mišljenja, ali predložili smo stvarno jedno od prvih stvari da barem osnove ljudi znaju. Pa i ta Njemačka koja ima dugu politiku, dakle, uz greške koje je stvarno učinila i sama, ima, dakle, dan danas smo svjedoci da ljudi koji dođu su po 6 mjeseci ili 3 ili 9 mjeseci na obveznom učenju prije
zapošljavanja ili paralelno sa poslom koji mogu obavljati na učenju njemačkog jezika radi bolje integracije, radi davanja cijelog sebe i svoje sposobnosti u procesu rada i života u Njemačkoj na kraju krajeva. Koliko je točna informacija da evo ljudi koji nam dolaze raditi k nama, da su zapravo potplaćeni, da ih se iskorištava, da rade ispod svih normi, da često moraju raditi dva posla, pa onda nakon gradilišta primjerice cijeli dan odlaze raditi dostavu, što vidimo isto po ulicama svih većih gradova gdje ih se koristi za dostavu hrane i slično. Gledajte, mi znamo od razgovora i kad gledamo, dakle, uključujemo se sve dublje u taj dio, da strani radnik koji se tretira na pravi način nije više jeftiniji od hrvatskog radnika. Čak izaziva nekakve averzije kod naših ljudi, jer tim ljudima, ako se želi od njih dobiti pravo radno vrijeme, doprinos, kvaliteta, svega, da mu se mora osigurati dobar, relativno dobar stan, da mu se moraju osigurati dva dobra obroka da bi mogao sutra biti na poslu fit. Možda ima, ne bježimo od toga, ali vjerujemo da će to zakonodavstvo, zato sam i rekao na početku, nužna je suradnja između nekoliko resora uz uključivanje stručnjaka, da će taj dio, ukoliko ima iskorištavanja, ukoliko ima nehumanog postupanja prema tim ljudima, da će ga suzbit i riješit, jer to baca neku sliku na nešto drugo. Nama kad razgovaramo na toj zadnjoj konferenciji, nam je bilo 8 ambasadora iz ovih zemalja koje su potencijalno najveće u našem bazenu i oni su, dakle, ponavljali te stvari, a i mi vidimo, dakle, da nam iz zaljevskih zemalja, da sad ne nabrajam njih, gdje nam dolaze Filipinci, radnici praktički rođeni u Filipinima, da odlaze iz tih zaljevskih zemalja vrlo rado u Hrvatsku ili zemlje u okruženju zbog nekog vida slobode. Dole su smješteni u obliku geta u nekim naseljima na rubovima gradova, ograničeno kretanja. Kod nas ipak nije tako. Ali dakle, moramo paziti na taj dio, jer ne želimo sutra ono što nam se dogodilo u nekim kvartovima Zagreba, ne želimo kad nam se dođe duplo više ili troduplo više ljudi, da to bude svakodnevna pojava. Radi li inspekcija u tom dijelu svoj posao? Da, imali smo, dakle, podatke. Inspekcija vrši nadzore. Prošle godine puno tih nadzora je izvršeno i jako puno prijava je provedeno i napisano uz dosta, da sad ne izjavljujem koliko, velik broj kazni koje su puno puta u financijskom, a ima čak i neki drugi prekršajni ili kaznenih prijava u tom dijelu. Da. Mislim da, dakle, i sami agencije koje su jače, bolje, s kojima smo i razgovarali, i oni zagovaraju određeno licenciranje, određene postupke da se taj dio u tim poslovnim sustavima koje dovode te ljude ozakoni, odnosno vrši na pravi način. Da, da se pročiste između njih samih, da tako to ne ispadne da su zapravo agencije kao bjelorobe. Tako, sami ti ljudi, dakle, koji jesu, koji rade to ispravnije ili ispravno ili dobro, zazivaju taj dio. Gospodine Zakr, hvala vam najljepše. Čuli smo sad ove najnovije podatke i prijedloge što će se činiti dalje. Evo, da nam se čim više i čim bolje uredi tržište rada. Hvala vam lijepa. Doviđenja.